Krajem prošle godine bila je 40. godišnjica od osnivanja sportskog i naučno-istraživačkog kluba Atom. Ovaj klub je u poslijeratnom periodu djelovao kao sekcija unutar planinarskog društva Tajan, ali vremenom ga je prerastao te počeo djelovati kao samostalan klub sa nešto širim djelokrugom djelovanja. Jedna od oblasti u kojoj djeluje je speleologija. Proljeće dolazi, krenula speleološka istraživanja. Evo, mi smo iskoristili prošli vikend za istraživanje jedne jame tamo negdje na teritoriji općine Olovo. I bilo je nekoliko naših članova koji nisu speleolozi, ali koji su došli do ruba jame i kad je ekipa ušla i oni su imali želju da uđu, ali da bi ušli moraju proći ovako jednu par mjeseci, pa više mjesečnu obuku. I ovo je početak te obuke, kad ću mi raditi svake sedmice sa kandidatima, da bi mogli tamo uključiti se na ekspedicije na ljeto i tamo kraj proljeća, da nam pomognu u tim istraživanjima naše podzemlja. Obuka novih članova kluba vrši se na vještačkoj stijeni u prostorijama kluba, zatim na zidu Centra za kulturu i sali prve osnovne škole. Nakon savladavanja tehnika na improvizovanim stijenama, slijedi njihova obuka na pravoj stijeni u vanjskom ambijentu, a zatim i pod zemljom. To će trajati par mjeseci, kažem, dok oni budu sami u jam ulazili. Ona je bez našeg nadzora. Znači, cijelo vrijeme smo pod našim nadzorom i kada ovo jednostavno pređe u rutinu, kad se steknu ta znanja da se rutinski radi, da se sve mjere bezbjednosti poduzimaju, onda takav kandidat dobije zeleno svjetlo da ide samostalno u jamu. Speleologija je skup aktivnosti kojima je cilj istraživanja pećina, jama ponora ili drugih podzemnih krških fenomena. Njihova složenost zahtjeva posebne tehnike i obučenost timova, te se u dubokim jamama i složenim pećinama aktivnost speleologa može opisati i nekom vrstom podzemnog alpinizma. Sport je zato što moraš savladati neke prepreke, koristiti fizičku snagu, znanje, tehniku, silu da dopriješ u neki prostor, savladaš neki prostor, neke prepreke, a nauka je ono sve što za to vrijeme ti zapažaš, istražuješ, uzmaš uzorke, mjeriš, crtaš i tako dalje. Speleolozi iz Atoma zaslužni su za brojna otkrića podzemnog svijeta Zavidovića, ali i šire. Uskoro za njih počinje nova sezona. Čekamo da se ovaj snijeg otopi kompletan i bit će još i kiše i snijega, da se malo vode povuku. Sljedeće istraživanje pećine Megara kod Maglaja. To je objekat koji smo mi radili već prije 30 godina, taj objekat se dugo istražuje, ali još uvijek nije završen. I sad se radi na inicijativi da se pokuša taj objekat turistički valorizirati, znači da mi vidimo kako omogućiti, evo na primjer tebi, da ti uđeš tamo nekih 700 metara, uđeš te prekrasne dvorane u pećini Megara, uživaš u tome i bezbjedno se vratiš. E to nam je cilj, sad da vidimo šta treba uraditi, možda se to uraditi, šta od tehnike treba, koliko se stava da bi se omogućio jedan takav ulazak, bukvalno za svakoga. Gorska služba spašavanja, stanica Zavidović od osnovne škole Vozuća i kantonalnog ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta od mjeseca novembra dobila je na upravljanje školu u Maoči. Mi ga sad uređujemo da bi on bio i planinarski dom, i okupljalište mladih, i jednostavno za sve manifestacije. Mi već imamo najavljeno, ove godine će gore biti likovna kolonija, bit će glumački kamp za mlade, bit će rafting regata Krivaja, bit će mislim da će izviđarce priključiti ove godine. Biće neki kampovi za djecu osnovnih škola. Znači, to je jedan prelijep prostor i objekat smo već stavili u funkciju. Ajmo reći, ovaj vikend će biti i neko otvaranje, znači kompletno je sve gotovo. Radimo sad na projektu preko udruženja građana Fončan i Maglaj na izgradnje jedne nastrešnice velike koja će biti u stvari čuvonca u prirodi, da je mogu koristiti svi i koji dođu na takve neke manifestacije, i rafteri, i glumci, i umjetnici, ali i djeca, kad profesori i nastavnici izvedu djecu u taj prostor da ima negdje sklonce od kiše ili nešto raditi. Naredna aktivnost koju Sportsko-naučni istraživački klub Atom za vikend realizuje u saradnji sa GSS-om Stanica Zavidovići, rafting klubom i planinskim društvom jeste skupljanje otpada na lijevoj obali rijeke Krivaje na dionici mosta Dištica-Stipinhan.